You had it all. Please, applause. And then threw it all away. Moja čast je ogromna, moja sreća je ogromna što mogu da označim početak ovog fantastičnog skupa. 17. Međunarodni klub žena je organizovao dobrotvorni bazar. Do tog broja treba stići i svaka čast svim ženama iz međunarodnog kluba. A sada će vas pozdraviti Milica Lundin, predsjednica međunarodnog kluba žena. Dobro jutro svima, hvala što ste došli na naš 17. bazar. I am a woman of the world. I'm soaring, flying, riding high and free. Možemo i sljedeće godine još reći i još reći da nam prijatno svima. I am a woman of the world.